Nema nikakvih dodatnih mjera, gradu Zagrebu nedostaje nekoliko tisuća mjesta u gradskim vrtićima, prvenstveno iz razloga jer je ukinuo mjeru roditelj odgojitelj. Ona je imala tu ulogu da umanji nedostatak mjesta. Znamo da u dvije godine svog mandata Tomašević će danas otvoriti prve četiri nove skupine. Znači on je u dvije godine mandata uspio sagraditi četiri odgojne skupine. To je negdje nešto manje od 60 djece. Opet po projektu koji je moj ured, koji sam bio na čelu, izveo, pripremio, dobili smo građevinsku dozvolu, osigurali zemljište i radovi su trebali krenuti prije dvije godine. I vrtić je trebao biti otvoren prije više od godinu dana. Međutim, Tomašević je i to uspio usporiti, no hvala Bogu. Ali da bi riješio problem nedostatka mjesta, ukidanje mjere roditelj odgojitelj, gradu Zagrebu fali oko 500 odgojnih skupina. 500 govori. A on danas otvara prve četiri. Ovom dinamikom možda još u sljedeće dvije godine sagradi četiri, pa ćemo ih imati 8 i hvalit će nam samo 492. Međutim, sagradit će, zahvaljujući tome da sam mu ja osobno ostavio 14 projekata u fazi visoke pripreme, neki čak u natječaju, gotovo svi sa građevinskim dozvolama, a svi sa izvedbenim projektima, on će nešto i sagraditi. Trenutno se pored ove četiri gradi još 8 odgojnih skupina. Prema tome, u te svoje 4 godine sasvim sigurno da će sagraditi najmanje 12 odgojnih skupina, tako da će to biti, i to je negdje brojka od nekih 180 djece. Evo, pa vi sad procijenite koliko. Sve ovo drugo što on danas predstavlja je jedna velika obmana i laž, kao što je godinama lagao u oporbi, kao što je iznevjerio sva svoja lažna predizborna obećanja, o kojima ćemo govoriti 4. lipnja, puno više, tako je laž i obmana i ovo što danas predstavlja